projektu zajedničkog planiranja proračuna mi radimo javne tribine na kojima građanima objašnjavamo ovaj proces, nakon čega građani gradskoj upravi predlažu projekte koji su bitni za njihovu lokalnu zajednicu. Gradska uprava ocjenjuje dopuštenost provedbe takvih projekata, te u jesenskom roku na tribinama građani imaju mogućnost glasanja za njihove projekte koji se onda realiziraju u idućoj financijskoj godini. Pilot projekt koji je pokrenut u gradovima Puli, Rapcu i Pakracu je u svakom slučaju pokazao da postoji interes građana za predlaganjem projekata i za odabirom projekata koji će se realizirati na njihovom području. Jedan dobar odaziv, rekao bih da je program uspio. Imali smo iz svih naših mjesnih odbora predstavnike, imali smo zapravo prijedloge koji su se po prvi puta predlagali. Najveća većina ih je prihvaćena bez glasanja s obzirom da su pristigli jedan ili dva koji su se uklopili u budžet. Evo nas na kraju ovog ciklusa malih komunalnih akcija u Pakracu. Izuzetno sam zadovoljna, pristiglo je 18 prijedloga. Ovaj projekt je svakako doprinio da se razvije veće povjerenje između građana i gradske uprave. Zajedničko planiranje proračuna, taj projekt pokazao se jako dobar, zato što građani kreiraju neke svoje stvari koje imaju za napraviti, upućuje se zahtjevi prema gradu. Ja sam zaista sretan što se ovim novim projektom uključilo građane grada Raba u odlučivanje projektima koji su visoko vrijedni za zajednicu i korisni. Zahvalio bi se svim građanima što se tiče zajedničkog planiranja proračuna, odnosno malih komunalnih akcija. Iskreno se nadam da će iduće godine doći u još većem broju. Ovo je prva godina provođenja ovakvog projekta i nastavit ćemo ga provoditi i dalje. I svakako preporučam da se nadalje ljudi javljaju i pokušaju realizirati svoje neke prijedloge. I kao gradonačelnik, odnosno kao partner udruzi gradova koja nam je stvarno pomogla u ovom projektu da uspostavimo, da podignemo ga na noge, zapravo gledam s veseljem i s radošću u sljedeće godine. Sljedeće godine svakako ćemo se prijaviti za nove projekte ili ove postojeće koje nisu prošle ove godine. A što se tiče neke ocjene ovog svega, vrlo sam zadovoljan i prošlo je iskreno bolje nego što sam ja mislio. Puno zainteresiranih sugrađana će sudjelovati u budućim proračunima, što nama kao gradu, meni kao gradonačelniku i kao gradskoj upravi zapravo olakšava posao u buduće, olakšava proces donošenja odluka i upravo gradski i javni novac usmjerava u one projekte, u one programe koji su najpotrebniji sugrađanima. Ova godina je već pokazala da postoji interes građana i nadamo se isto tako da će interes sljedeće godine biti još veći i grad Pula će se sigurno uključiti u takav projekt. Ja pozivam naravno svoje sugrađane i da se sljedeće godine uključe u kreiranje malih komunalnih akcija koje će se kod nas na području grada Pakraca provoditi, a to znači da ćemo u daljnjim godinama u skladu sa svim našim potrebama imati male komunalne akcije. Ovaj ciklus zajedničkog planiranja proračuna završili smo u 3 pilot grada. Vidjeli smo veliki interes građana i vidjeli smo da se u njima i pobudila potreba da u što većoj mjeri angažiraju svoje sugrađane i da u novoj rundi koja kreće iduće godine podnesu još veći broj prijedloga. Ovim putem najavljujemo da se iduće godine ovaj proces nastavlja, da se novi gradovi mogu pridružiti ovom projektu i da će udruga gradova pružiti njima svu neophodnu tehničku pomoć, kao i gradovi koji su ove godine prošli pilot fazu i iz prve ruke mogu im pomoći u tehničkoj realizaciji.